što ćemo, čime ćemo se baviti, što su naši prioriteti u ovim područjima koje je spomenula kolegica Beljičić. Naravno, bavit ćemo se poreznom politikom, bavit ćemo se poreznim sustavom u cjelini, bavili bismo se i onako, kao što smo se bavili prije izbora i vrlo elaborirano i eksplicitno u našem izbornom programu, pogotovo ćemo se baviti sada kad su najavljena dva vrlo ozbiljna zahvata u porezni sustav i izmjena zakona o porezu na dohodak i naravno uvođenje ovog novog zakona o porezu na nekretnine. Prerano je naravno govoriti vrlo, vrlo eksplicitno i vrlo decidirano o tim zakonima, jer zapravo mi još ne znamo detalje, nitko još ne zna detalje. Vidimo da vlada dan za danom pomalo pušta informacije i osluškuje, kao što je to rekao premijer, reakcije stručne i političke javnosti. A možda mogu reći dvije ili tri stvari, dva ili tri naglaska u svakom slučaju. Dakle, prvo, kad govorimo o porezu na dohodak, mi naravno pozdravljamo povećanje osobnog odbitka i osobnog odbitka temeljnog i onda vezano za to osobnih odbitaka za uzdržavanje članova obitelji. Međutim, nipošto ne možemo podržati ovaj korak koji se tiče povećanja praga za primjenu više porezne stope. Po zadnjim najavama koje smo doduše neslužbeno čuli, taj prag za primjenu više porezne stope se diže sa 4200 eura mjesečno na čak 5000 eura mjesečno, što zapravo znači u praksi da onaj tko ima mjesečnu bruto plaću 7000 eura još uvijek plaća porez isključivo po niže poreznoj stopi. Što je to nego eklatantni flat rate? To je točno nešto što je u suprotnom smjeru od naših zalaganja. Mi smo se sve ovo vrijeme zalagali za progresivni porezni sustav i uvođenje više poreznih stopa. Kad govorimo o porezu na nekretnine, ja ću reći još jednom da smo se mi dugo, dugo i dosljedno zalagali za uvođenje poreza na nekretnine. Ako se ne varam, mi smo jedini eksplicitno i krajnje precizno u izbornom programu napisali što i kako bismo s tim trebali. Mi naravno pozdravljamo težnju da se porezno destimulira ovaj kratkoročni turistički najam i da se porezno stimulira dugoročni najam, ali više manje, barem sudeći po najavama koje smo čuli, to je više manje to je to što možemo ovdje podržati. Vidimo čitav niz nesolidnosti ili u najmanju ruku rečeno otvorenih pitanja vezano za ove najavljeni porez na nekretnine. Od toga da se čini da on neće biti baš socijalno osjetljiv i sasvim pravedan, do toga da je zapravo prilično nejasno na koji će on način biti faktički implementiran. Sad, više o tome ne bih. Naravno, eventualno kasnije odgovorimo na pitanja, a s druge strane i mudrije pričekati da vidimo sve detalje kad vlada s tim konačno izađe. Vezano za taj porezni paket, posebno za uvođenje poreza na nekretnine, ja ću spomenuti da ćemo se i mimo i uz pitanje poreza na nekretnine vrlo mnogo intenzivno baviti općenito stambenim kompleksom, stambenim politikom. Tu je kolega Marin Živković koji se od svih nas najviše bavi o tim pitanjima i mi ćemo sigurno raditi na tome da se tome pristupi kompleksnije. Prije svega pripremljena je već inicijativa o izmjenama zakona o najmu. Također ćemo predstaviti i naše stavove i poglede vezano za izgradnju stanova za javni najam. Samo uvođenje poreza naravno neće riješiti sve ono što nas tišti u ovom stambenom kompleksu. I konačno vezano za poreze, ali sad natrag na porez na dohodak, još nešto što smo pripremali i što je kolegica Benčić spomenula, jedno od apsolutno najviših prioriteta u našem bavljenju je sigurno pitanje položaja umirovljenika i nastojanje da se pitanje visine njihovih mirovina, pitanje umirovljeničkog standarda riješi sustavno, ne nekim sporadičnim ili točkastim promjenama. Dakle, za naš je pojam, na primjer, ova debata koja se već dosta vremena u javnom prostoru vodi, trebali mirovine usklađivati po formuli 70, 30 ili 80, 20, mislim, to je marginalno pitanje. Mirovine treba zapravo sustavno podići i naravno, to nije lagano, ali jedna mjera koja je sasvim sigurno moguća i koju smo faktički pripremili, to će biti naša zakonska inicijativa, je zapravo ukidanje poreza na mirovine za sve mirovine koje su do visine prosječne plaće. Kao što znate, i mirovine podliježu porezu na dohodak. Kao što znate, porez na dohodak na mirovine se računa sa 50%, ali činjenica jest
Dakle, da svi oni čije su mirovine iznad 560, a sutra iznad 600 kuna, jer toliki će biti, euro, oprostite, toliki će biti osobni odbitak, podlježu obavezi plaćanja dakle, poreza. Naša inicijativa da definitivno ukinemo porez na dohodak za te najugroženije skupine umirovljenika koji plaćaju uopće porez na mirovine, mislimo da je to izvedivo lako, da je to izvedivo elegantno, da su zakonske promjene koje bi to iziskivale relativno efikasno i brzo provedive. S druge strane, ta pak promjena neće u značajnoj mjeri utjecati na održivost financija gradova i općina, odnosno lokalne samouprave, ne zaboravimo prihod na porez na dohodak i prihod lokalne samouprave. Naravno, pritom imamo na umu još jedno vrlo, vrlo važno i osjetljivo pitanje i radit ćemo na njegovom rješavanju kad govorimo o mirovinama, a to je pitanje niskih ili preniskih mirovina jedne velike, velike skupine umirovljenika, a to su oni koji su išli u prijevremenu mirovinu sa vrlo mnogo godina staža. Dakle, mi imamo čitavu plejadu umirovljenika, njih, ja mislim, 177 tisuća, koji su prijevremeno umirovljeni, čiji prosječni staž je 37 godina skoro, 36 godine i 10 mjeseci, čije mirovine su nedopustivo niske. Nije rješenje da frontalno podignemo sve mirovine. Dakle, nema razloga niti mogućnosti da se sve mirovine frontalno podignu, ali mi definitivno moramo naći načina kako da podignemo mirovine tih najugroženijih umirovljenika, posebno onih sa toliko mnogo staža. Toliko od mene za sada.